Korijeni bogumilstva ili katarsko-patarenskog pokreta sežu daleko u prošlost, kad se na Bliskom istoku više ezoterijskih učenja spojilo u jedan ezoterijski pokret na Mediteranu, kasnije nazvan gnosticizam. Bogumilstvo kao gnostički religijsko-politički pokret pozivao je na kršćanstvo bez nadgledanja od strane crkvenih vlasti ili moćnog svećenstva, te je kritizirao i najčešće bio u sukobu sa državnim i crkvenim vlastima. No zato se vrlo brzo proširio Balkanom, Italijom, Francuskom, Rusijom. Bogumili su bili dualisti i nisu vjerovali da je abrahamski bog stvorio svijet, već su smatrali da je to učinio vrag, zbog čega nisu štovali križ niti gradili crkve, a za vrijeme svog uspona najviše su uspjeha imali u Bosni i Hercegovini, gdje su se pojavili već u 12. stoljeću. Jači su nadjačali, bogumili su nestali s povijesne pozornice, ali tradicija je ipak preživjela. Gdje, kako i što bogumili misle o svijetu saznaćemo tamo gdje se ponekad spajaju misticizam i povijest. Na rubu znanosti. Dobar večer. Borislav Dobrinić, duhovnik je Bogumilskog centra, iz kojeg također stiže i Richard Horvat, koji je dopredsjednik Bogumilskog centra. Dobar večer. Dobar večer. Počnemo priču negdje na pola puta. Svi su ljudi koji imaju nekog interesa za povijest dobro upoznati sa povijesnom ulogom i postojanjem Bogumila, pogotovo u Bosni. Međutim, nakon što je taj pokret nestao, eto još dan danas postoje Bogumili, pa što se sve zbivalo od kad su Bogumili nestali sa svjetske pozornice u smislu da su bili važan društveni faktor i tako dalje. Otkuda danas opet Bogumili, kojim se putem to, rekao bih, tradicija širila i sačuvala i gdje? Pa gledajte, priča srednjovjekovnih Bogumila možda je jedna od iritiranih za ovo područje. Svaki gleda i tumači na svoj način. Mnogi čak negiraju pojam bogumilstvo. Ali za nas Bogumili priča koja je preživjela kroz stoljeća i na vrlo zanimljivi način. Kad gledamo balkansku priču o Bogumilima i sa njihovim nekakvim zvaničnim padom, sa dolaskom Osmanskog carstva, sa pritiskom Rimo, kršćanskog osvajanja. Bogumilska zajednica, bogumilski pokret se razdijeli na 3 glavna dijela. Prva struja prelazi na 3 službene vjere. Islam, pravoslavlje i katoličanstvo. Tražeći sebi utočište u nekim mističnim ograncima tih glavnih religioznih institucija, poput Kaludžera u Bosni, poput Derviša, Sufija u islamu, poput Franjevaca u katoličanstvu. Druga grana odlazi u Dalmaciju i osniva po dalmatinskim otocima i obali mnoštvo bratovština koje možemo vidjeti dan danas, Splitski Marijan, Korčula, Brač, Hvar. I govorimo o 15. vijeku, u vrijeme kada već u Splitu, u Dalmaciji postojala službena biskupija, sve bilo zvanično pod crkvom. Zbog nekakvog razloga ta braća koja osnivaju bratovštine bježe van, što dalje od gradova, što dalje od tih biskupija. No, za nas je zanimljiva ona treća grana. Treća grana otputovala je prema sjeveroistoku kod svoje braće Bogumila koji su naseljavali teren današnje Ukrajine i Rusije. I ta grana prošla kroz kalvarije i progone, prisilno pokrštavanje od strane Ruske pravoslavne crkve, ali o različitim oblicima dogurala je do 20. vijeka. I zanimljivo, kada zadnji ruski car Nikola II. 1905. godine izdaje povelju o slobodi vjeroispovijesti, u tijeku od mjesec dana nekoliko milijuna službenih vjernika napuštaju pravoslavnu crkvu i niču
mnoštvo zajednica poput duhoboraca, kristovjeraca, molokana, koje su u suštini, kad bi gledali njihovu vjeru, njihovu praksu, je bogumilska. Samo što možda nije sačuvana ta riječ bogumili, ali i sama ona nije najvažnija u cjelokupnoj priči. Važan pristup Bogu, čovjeku i svijetu. I te bogumilske zajednice u Rusiji preživjeli su i bolševički progon, mnogo ih završilo u koncentracijskim logorima, da bi krajem 20. stoljeća, taman pred raspad komunističkog sustava, jedan čovjek koji je kasnije postao bogumilski djed, ja nadam se da ćemo imati priliku reći par riječi o njemu, u procesu svog traganja za duhovnom istinom, za duhovnim putem i za duhovnim nastavnikom, naiđe na jednu katakombnu zajednicu preko koje upoznava taj prekrasni bogumilski svijet i naravno sa kolapsom Sovjetskog saveza ta priča već se može širiti javno i tako stiže danas u Hrvatsku gdje ima centar u Zagrebu i Splitu. To bi se moglo nazvati zatvorenim krugom. Richarde, poznate su bogumili kroz povijest kao i svi izdanci takvog načina razmišljanja, pa su tijekom povijesti oni zvani na razne načine. Patereni, Bosanska crkva, Katari i tako dalje. Zanimljivo je da su oni u stvari tijekom povijesti bili tako dosta nepočudni zbog specifične filozofije koja se temeljila na dualizmu, odnosno jednom specifičnom dualizmu, da tako kažemo. Pa što to u ovom smislu znači dualizam i koja je specifičnost te dualističke paradigme, po čemu se ona zapravo razlikuje od drugih i po čemu se, zbog čega je toliko i bila zapravo sa svih strana pritiskana? Da, bogumili su pripadnici široke te dualističke tradicije i ne razlikuju se puno od ostalih dualističkih tradicija tipa agnostici, patareni, katari. Šta više, to je gotovo isto. No oni su zbog svoje etikete dualista manje više svi proganjani od svih službenih vodećih religija ovog svijeta. A što je u tom dualizmu toliko nepočudno? Jer to se ticalo od najranijih gnostičkih kršćana, kako ih se naziva u literaturi, uvijek se primjećivalo da su oni bili kao nekakvi, može se reći, otpadnici. Ili u krajnjoj liniji, danas bismo rekli, subkultura, underground. To je zanimljivo pitanje. Što je nepočudno? To bi trebalo pitati one koji su i smatrali nepočudno. Dobro, ali prije nego što njih pitamo, u čemu je bit tog dualizma? Sama srž i baza tog dualizma, to je nauka o dva principa koji postoje istovremeno. Dobro i zlo, dobar Bog i crni Bog kao u doba Zaratustre, kao nekakva paradigma zoroastrijskog pogleda, kao najstarijeg dualističkog pokreta na svijetu, starog prije, po službenoj povijesti, preko 3.500 godina. I u kakvom su odnosu taj dobri Bog i zao Bog? Prema dualističkom poimanju, dobri Bog je vječan. On je izvor vijek trajanja i koja je u suprotnosti, koja je suprotstavljena Bogu. I oni su u nekakvom ovom vidljivom, ali i u drugim nama nevidljivim svemirima i dimenzijama u kontinuiranom ratu međusobnom. Konkretno, na zemlji su to očituje, to je vidljivo svakom čovjeku ko trezveno gleda. Kao postoji dobro i postoji zlo i na zemlji. Postoji stara kineska poslovica, kao u čovjeku živi dobar i zao pas. Kojega više hraniš, taj će preživjeti. Ali ovdje je zapravo i puno konkretnije od dva psa koji se grizu iznutra, s obzirom da sveukupni materijalni svijet je u toj filozofiji u stvari pripada zlom Bogu. Što je ona točka gdje se zapravo razdvajaju od nekih razmišljanja u kojima postoji jedan Bog koji je stvorio i materijalni svijet. I smijem ja nešto nadodati oko tog dualizma. Nažalost, pogrešno shvaćaju dualizam kao harmoniziranje dobra i zla. Pravi dualisti, oni glavnim svojim ciljem smatraju razdijeliti dobro i zla i tome se posvećuje duhovni put. Proučavanju svoje pale prirode i pobjeđivanju je.
Isto tako u svijetu treba pripoznati što je zlo, tome posvećena gnoza, da bi se držao što dalje od toga zla. Dakle, konačnim ciljem dualista smatra se pobjeda dobra. To je vjera, u to se vjeruje, to je praksa, to se prakticira i za razliku od postojeće monističke paradigme, od riječi monos, da sve potiče od istoga izvora. I dobro, i zlo, i svjetlo, i tama, i život, i smrt. Dualisti, oni smatraju da sve što je dobro u ovom svijetu, u ovom čovjeku, oko nas, proizlazi od dobroga Oca. Sve što je loše, sve što je lukavo, sve što ubije, nasilje, proizlazi od zloga suparnika koji se inati da postane Bog i u nekom segmentu uspijeva. Zato postoje u mnogim tradicijama taj ostatak dualističke priče o knezu tame, Ahrimanu, Sotoni, đavolu, nekoj crnoj snazi. To je zapravo utjecaj dualizma, jer kad bi pogledali bilo koju postojeću vjeru, ona u sebe je susreta s Katarima. Islam se obogatio od Sufije i susreta sa Zoroastricima. Isto tako pravoslavna crkva na istoku puno u sebe upila te starčeske, bogumilske, dualističke priče. Evo, kad ste već započeli tu temu povratka u prošlost, možete i nastaviti. Konkretno, danas već i nije toliko ni nepoznato jer se probudio neki interes za gnostičke kršćane, pa cijela priča o demiurgu koji je u stvari tvorac materijalnog svijeta i koji je u stvari na neki način tvorac neke iluzije, tako se to moramo predstavlja. Moramo se vratiti 2000 godina prije. Ali ako se vratimo do tih baš korijena, ne? Tu se uvijek spominju rano kršćanske zajednice, čuli smo kod Richarda Zoroastrizam da je već bio spomenut i slično. Pa koji su u stvari ti korijeni bogumilstva i što ih povezuje sa s jedne strane Zoroastrizam, s druge strane rano kršćanskim zajednicama? Zanimljivo, to je figura Krista, ona kao taj kamen temeljac oko kojeg se raspravlja i ovisno kako ga gledamo, toj tradiciji pripadamo. Službena tradicija koja zapravo je judeo-kršćanska preko Pavla i Petra posmatra Krista kao judejca, kao utjelovljenje Jahve koji je došao već iz sa nekakvom misijom. Dok bogumilska, gnostička predaja glasi da Krist je pripadao perzijskoj obitelji, bio je odgojen u zoroastrijskoj tradiciji i to se čak vidi po onim evanđeljama kada on napada starozavjetnog Boga, nazivajući ga đavolom, Sotonom. Puno priča o ocu, što nije bilo pojmljivo za stroge Židove. Dao tu molitvu Aba oče, Aba, što sa aramejskog znači tatice. Dakle, priča nepojmljiva i nezamisliva za ortodoksnog judejca. No, zanimljiva priča poslije Krista. Po bogumilskoj predaji glavna zajednica Kristovih nasljednika, tih kristozoroastrijaca, ajmo reći tako, nastala u Efesu. Tadašnji polis grčki u Rimskom carstvu, danas to je teritorija Turske. I tamo 16 godina je provela majka Isusova, Marija, sa apostolom Ivanom, Andrijom i još ostalim učenicima. I od tuda počinje povijest Ivanove grane. Bogumili pripadaju Ivanovoj grani, po apostolu Ivanu, ne Petru i Pavlu, nego Ivanu. Ta Ivanova grana se širila na vrlo ljubazan, miran način. Nisu nikad bili radikali, nisu nikad tražili zvaničnog odobrenja od vladara, niti administrativne podrške kako bi osvajali područja i pokrštavali vatrom i mačem. Nego ta Ivanova grana, ona prenosila osnovnu poruku ljubavi koju je donio Krist i poruku dobrote kao srž dualističkog zoroastrizma. Ona se širila
na sjever preko Kavkaza, u područje sjeverne obale Crnoga mora, pa na Balkan. I tako bila jako usvojena slavenskim plemenima. Otputovala je i kod Kelta, u Francusku, u Španjolsku, Britanske otoke. I ta priča skroz je neistražena. Malo se priča o nasljednicima apostola Ivana, apostola Andrije. Svi mi znamo biografiju Pavla, Petra, ali o Ivanu i nasljednicima te Ivanove grane ne znamo ništa i to je jedna priča koju još treba ispričati. Dobro, neka ovo bude tek početak. Znači, kada pričamo o bogobilskom pogledu, već smo ponešto mogli naslutiti o pogledu na odnose prema distribuciji, da tako kažemo, dobra i zla u svemiru. Ali kada svrnemo pažnju na baš razmišljanja o Bogu, o čovjeku, o ovom svijetu, neki stari narodi su koristili izraz maja, iluzija, danas isto čuju pojmovi 3D i tako dalje, što sve ima veze sa načinom kako naša percepcija i tako stvara zapravo u našim centrima u mozgu sliku. No, kakav je bio bogumilski pogled na to trojstvo koje možemo nazvati tako svijet, čovjek, Bog? Da, to je zanimljivo. U dosta aspekata se razlikuje od nekakvih pogleda službenih institucionalnih religija. Naime, bogumili Boga gledaju kao oca, kao ljubećeg oca. U njemu nema zla, nema osude, on ne iskušava, nema krvave žrtve, ne traži, ne ubija, ne šalje bolesti. Apsolutno nikakvog zla u njemu nema. Bog prema bogumilima tajanstveno obitava na visokim nebesima u dimenziji koja je izvan ove trodimenzionalne matrice u kojoj mi živimo i koja je za većinu ljudi jednostavno nedohvatljiva. Zatim, Bog obitava isto tako unutar čovjeka, u njegovom duhovnom srcu. Duhovno srce, to je, bogumili smatraju, duhovno srce je duhovni organ koji se nalazi u našim suptilnim tijelima. On nije isto što i srčana čakra po istočnim učenjima. Isto tako nema nikakve veze sa srcem, našim organom za pumpanje krvi. Jednostavno kao duhovno srce, to je mjesto odakle ta vatra, kada se razvije u čovjeku božanski potencijal, kada se on raskrili, projavi, ta vatra te ljubavi emanira se. Isto tako, duhovno srce možemo gledati kao mjesto kroz koje možemo čuti Boga, kao duhovnu savjest, njegov glas. Ukoliko, naravno, kao neki unutarnji moralni kompas, rekli bismo. Apsolutno. Taj kompas nema nikakve veze sa, recimo, indoktrinacijama, odgojem i onim normama što je moralno, što nije, što smo učili kroz školstvo, već to je zaista onaj unutarnji kompas s kojim još koji proizlazi iz neke prirode čovjeka. Apsolutno, iz one božanske prirode. Još je vidljivo to kod male djece. Oni nekako još osjećaju šta je ispravno, šta nije. Zatim, Bog je tajanstveno prisutan i u prirodi. Kao što ovaj svijet trodimenzionalni nije jednoznačan i nad samom prirodom, koja je inače božanska kreacija, bazično, kako je na čovjeka, tako i na samu prirodu je nametnut kvar. To se dogodilo, o tome ćemo nešto kasnije reći u emisiji, prije 7.500 godina. Potrebno je da mi nekako vidimo kroz nekakav duhovni proboj, da uspijemo uvidjeti u samoj prirodi onaj božanski dio i nekakav cilj bogumilskog puta je sjedinjenje tog svetog trojstva, kako ste ga nazvali. Znači, sjedinjenje čovjeka sa Bogom i sa božanskim aspektom u samoj prirodi. Zatim, Bog ima dva lica. On ima majčinsko i očinsko lice ili hipostazu, projavljenost. Recimo, mi kao muškarci smo pozvani projaviti taj izvorni aspekt, taj muški aspekt Boga kroz nas. To se očituje kao snaga volje, nekakvo liderstvo. Ne mislim pritom na nekakvo pseudo-liderstvo i nadvisivanje, nego jednostavno taj žrtvovanje.
za druge, za čuvanje djecu. za druge. Otac, on živi djecom, on hrani Apsolutno. djecu, on hrani obitelj, on mora hraniti svijet oko sebe. To je misija muškarca. Da, i naravno majčinsko lice ili projavljenost koje se očituje kao milosrđe, nježnost, požrtvovnost. Zatim, pogled na čovjeka. Čovjek bazično je čist. On je kao dijete Boga nosi, kao svako dijete od svog oca i od majke, on nosi osobine majke i oca. I mi kao duše, ako gledamo, znači ako ne gledamo se poistovjećeni sa ovim materijalnim tijelom toliko, već uspijemo dopreti do onoga ja koje je duša, mi smo izvorno božanske prirode, izvorno smo neiskvareni. Zlo je utisnuto u nas naknadno, opet o tome ćemo kasnije reći u emisiji kako se to dogodilo, ali to zlo nikad nije uspjelo prodireti duboko u čovjeka. Ono je na površini. Da, ono zatvara duhovno srce, da, zbog tog površinskog zla mi ne čujemo tu našu savjest, taj glas Boga u nama, mi ne čujemo, ne možemo emanirati i projaviti tu vatru ljubavi kroz nas. Međutim, duboko ispod mi smo netaknute prirode. Dobro, poslije ćemo se vratiti do nekih drugih dijelova. Sada ćemo na trenutak prekinuti da se okrenemo opet nekim povijesnim temama vezanim uz bogumilstvo. Pa eto, mada se bogumilstvo pod raznim imenima širilo srednjovjekovnom Europom, njen je centar dugo se smatralo bio u Bosni, gdje je nadalje preživjelo. A također je imalo i značajan utjecaj na društvo svog vremena. Evo, na naše prostore bogumili dolaze negdje u 10. stoljeću kao dio jednog širokog pokreta koji se rasprostirao tamo od Male Azije preko jugoistočne Europe, Italije, južne Francuske i dijelom srednje Europe. Možemo kazati da je dominantna upotreba bila glagoljice, znači hrvatskog narodnog jezika. U vrijeme zabrana i progona u Primorskoj Hrvatskoj, Posavska Hrvatska bila je onaj teritorij na kojemu se izravna uporaba slavinskog liturgijskog jezika mogla lakše održati jer nije bilo viših crkvenih vlasti koje bi nadzirale i rukovodile provedbom u međuvremenu donesenih novih sinodalnih zaključaka i papinskih zabrana. Dolazimo do sloma Hrvatskog narodnog pokreta pogibijom Petra Svačića 1097. godine na Gvozdu, kada istaknutiji članovi bogumilskog pokreta, Hrvatskog narodnog pokreta, a sa njima i dio bogumila i njihovih starješina, zajedno sa dijelom glagoljaškog svećenstva se povlači prema Bosni, gdje se povlače i oni bogumili koji su proganjani iz okolnih drugih zemalja, kako od pravoslavne crkve, odnosno od Bizanta, tako i od Rima. Dolaskom u Bosnu, gdje im utočište pruža bosanski ban Kulin, tamo na prijelazu u 13. stoljeće, nastaje crkva bosanska, zapravo postoje tumačenja da je ona postojala i ranije u Bosni, što drži vodu. Evo, u Bosni život crkve bosanske je bio takav da je poprimao jedne karakteristike narodne crkve. Znači, bio je i sastavnim dijelom širokog katarskog pokreta, a bio je, poprimao je karakteristike narodne crkve, koji su stekli veliki ugled, ne samo u narodu među masama pučana, nego i u srodnim katarskim pokretima, kod velmoža i kod kraljeva. Ljudi su ih doživljavali i nazivali milim, dobrim ljudima, zato i naziv bogumili, koji su u duh onoga vremena unosili jedne sfere, nove sfere koje su izlazile iz srca, a to se ne da sakriti. I u okolnostima prijetećeg progonstva, rasta brojnosti katoličkog i pravoslavnog svećenstva i diplomatsko-podrivačkih aktivnosti, bosanski kralj Tvrtko I negdje u drugoj polovici
14. stoljeća priznaće prvenstvo crkve iz Europe dođu u Bosnu ili da se ondje uče bogumilstvu ili da ondje potraže zaštite utočište ukoliko im je bilo potrebno. Ugled i povjerenje koje je uživala crkva bosanska prepoznatljivi su i na diplomatskom području, a o tome svjedoči poglavito dubrovački arhivi koji su bilježili sve u odnosima Dubrovačke republike i Kraljevine Bosne, pa tako isto i bilježili imena kršćana koji su sudjelovali u različitim posredničkim misijama koje su nastale u odnosima, znači, između te dvije države. Tu se naročito istakao recimo kršćanin Vlatko Tumurlić, negdje 20. godina 15. stoljeća, koji je čak 20 godina vršio posredničke misije i pro tome bio uvijek cijenjen i zadržao je svoju crkvenu posebnost, koji je imao, i Dubrovčani su imali u njega povjerenja. Glavna optužba protiv Bogumila bila je ta da su manihejski dualisti koji su povezani sa katarskim pokretom. Istina, domaći izvori gotovo nikako ili vrlo rijetko spominje takvu optužbu, nego ona proizlazi prije svega iz dopisivanja unutar pravoslavne i katoličke crkve ili između njih ili između između Vatikana i predstavnika katoličke crkve u Bosni i isto tako parohija što se tiče pravoslavne crkve. Te optužbe pogotovo proizlaze iz brojnih papinskih pisama, kojih je bilo nekoliko stotina, a ticali su se vjerskoga stanja unutar Bosne. Te optužbe nisu se kreirale temeljem jednog razgovora, dijaloga sa bogumilima, nego na temelju, pa mogu slobodno kazati, inkvizitorskih ispitivanja uhvaćenih kršćana. Bogumilsko učenje i duhovnost mogu se shvatiti kao strasna mistika ili askeza svoje vrste, koja nije odvojena, nego je spojena sa životnom svakodnevnicom. Život prosječnog kršćanina, vjernika, a ovdje govorim o pojavi, ne govorim i ne želim suditi ikoga, jest dezintegriran. Ta dezintegracija života prosječnog kršćanina ogleda se najčešće u pasivnosti u vjeri, u infantibilnosti odraslih vjernika, znači u djetinjoj vjeri odraslih vjernika, u običajnom tradicionalizmu iza kojega najčešće stoji jedna praznina, te u apstraktnoj vjeri u Boga koja nije kompatibilna s praktičnim životom i ponašanjem. Neuspjeh crkve da reintegrira čovjeka kršćanina, da pomiri njegov crkveni i izvan crkveni život, kao što su to pomirili bogumili. Znači, taj neuspjeh svjedoči o zastoju u njenom poslanju. Preuzetnošću crkve u svijetu i skupa sa svijetom. Izgubljena je svojevrsna ludost vjere, kako su imali bogumili. Uvijek polazim sa bogumilskog stanovišta. Nema ukazivanja na ozbiljnost eshatološke pozadine nevješanja riječi Božje koja nas okružuje u svakodnevnom životu. Produktivnost evangelizacije s neumornim pozivanjem na nekako fluidno, maglovito, opće dobro, učinkovitost zalaganja u odnosima među državama i putem nacionalnih i nadnacionalnih asocijacija u čemu je službena crkva uvijek ima nekoga svoga predstavnika, znači nije odmaknuta od svijeta, nego je u svijetu, sasvim je upitna. Jedini rezultat drugog Vatikanskog koncila sa svojim, ako se sjećamo, optimizmom, povjerenjem u svjetovne institucije, je taj da imamo prisutan proces dehumanizacije ljudi, jedan udar na čovjekovu savjest i na naravni moralni zakon čovjekov, dakle na sve ono što su najviše cijenili upravo bogumili. Šta su bogumili napravili? Beskompromisno su stali na stranu dobra. Na način
da su pitanje savjesti postavljali na prvo mjesto vrednota. I danas rasprava o savjesti čovjeka, znači protiv koje danas ide bitka i dehumanizacija ljudi, de facto je bavljenje pitanjima religiozne naravi par excellence. Tako je to bilo u ta vremena. Borislave, spomenuli ste prije djeda. On je bio institucija i u srednjovjekovnoj Bosni u bogumilskim zajednicama. Što je to zapravo, koja je uloga djeda? Je li on neki kao svećenik ili neki učitelj ili neki čuvar tradicije? Da, nema djeda, nema bogumilstva. Da tako skratim priču. Djed je jezgra oko koje gravitira cijela zajednica. Nažalost, mnogi pokušavaju stvariti zajednicu, ali ako u njoj nema sve te snažne jezgre, ona će se kad tad raspast. Djed istovremeno je nosilac Božjega duha, mudrosti. Uvijek se djedu prilazilo sa sudbonosnim pitanjima. I djedu je otvorena providnost za dušu ne samo za neke godine ispred, nego za buduća moguća utjelovljenja. Djed mogao pripoznati od malena ko će poći duhovnim putem, ko će ostvariti obitelj, ko će ići na neku misiju u daleke zemlje. Dakle, djed to je utjelovljena Božja mudrost na zemlji. Djed istovremeno je kalup po kojim se oblikuju ostala braća i sestre. On postavljen kao taj role model na zemlji, kao savršeni, kao ispred nas, ali ne da mi ga veličamo i prinosimo neke poklone, nego da ga gledamo kao uzor po kojem naštelavamo svoju unutarnju duhovnu prirodu. I naravno, kako u toj bogumilskoj tradiciji, to je ostalo u narodnom nekakvom folkloru. Znate, kad je Bog hodao zemljom, znači to su ti djedovi, to su baš bogovi na zemlji. Bog utjelovljeni na zemlji. Da, dobro. Na kraju krajeva, ako si neko hoće to malo i predočiti, evo pada mi na pamet, svako od nas je imao u životu nekog prijatelja koji mu se činio nekako ispravan i često puta se možda zapitao kako bi da prijatelj reagirao u nekim situacijama. To su ti mogu jednu metaforu za djeda. Zašto ne? Znači, na zemlji postoje mnogo Herkula, ajmo reći, junaka koji trude se da čine neke pothvate u različitim područjima, sa dobrom namjerom. I ih zna biti ne puno, ali ih ima. Dok onaj atlas koji drži nebo uvijek je jedan. I taj atlas, to je taj djed. Znači, može biti puno savršenih, puno naprednih. To je drugim riječima mudrost koja usmjerava snagu. Tako bi se mogli slobodno reći, s obzirom da ovi Herkuli bez tog središnjeg osijeku da bi završili. Bez djeda nebo će se srušiti na zemlju. Kada pričamo o bogumilskim zajednicama, može li se tu govoriti o nekoj kulturi života, nekom načinu življenja ili je uglavnom vezano uz introspekciju? Kako su te dvije stvari prožete? Možda najzanimljiviji opis života u bogumilskim zajednicama se može iščitati iz jednog zapisa koji je moskovski metropolit u 17. stoljeću dao kao nekakav naputak, algoritam kako prepoznati heretika. On ne pije, on ne puši, ne jede meso, ne laže. Ovo danas izgleda malo komično, no to je tako bilo jednostavno. I to otvrtava nekako bogumilsku prirodu s naglaskom na održavanje unutarnje čistoće. Bogumili su se, kako i prije, u srednjem vijeku, tako i danas, trudili tu čistoću dovesti do razine djevičanske čistoće, apsolutne čednosti, poput kao kod djeteta, neiskvarenog djeteta. Recimo, poznata je ona izjava Isusa Krista, dok ne postanete, dok se ne obratite i ne budete poput male djece, vi ne možete ući u Kraljevstvo nebesko. I na neki način to je nekakva osnovna misao, osnovna nit vodilja koja bogumile vodi i kreira njihov zajednički suživot. Postoji krugovi, prstenovi unutar bogumilskih zajednica, kako i prije, tako i danas. Znači, uski vatreni krug
koji živi izrazito asketski. Oni daju svoje zavjete djevičanstva, života u čednosti, zavjet nesebičnog služenja i zavjetovanje na bratstvo. Zavjetovanje na bratstvo, recimo... A ovo je širi krug? Širi krug, to su ljudi koji žive u obiteljima, imaju djecu, međutim oni se trude i nastoje živjeti po bogumilskim vrijednostima. Dobro, eto, prije ste spomenuli, Borislave, neke izvore znanja. I također ste spomenuli da se može pratiti utjecaj Bogumila na ove paradigme, kulturu, narodnu vjeru i slično, da je to negdje tu uvijek zaostalo, kao što su često nove religije nekako apsorbirale i prihvatile mnoge stare stvari pod nekim drugim nazivom. Pa koji su ti izvori znanja? Da, sad će mene napasti predstavnici službene znanosti, pošto ulazimo u područje za njih nedostupno. Postoje samo dva izvora znanja za bilo kojeg duhovnog čovjeka. To je usmena predaja koja uključuje u sebe direktne predaje duhovne, neke poruke koje se predaju od djeda svom duhovnom sinu, od duhovne majke, duhovne kćeri. Isto ta folklorna, narodna, bogata riznica u kojoj su uvijek tražili intelektualci, pisci poput August Šenoa, Ivana Brlić-Mažuranić, Lav Tolstoj, Marija Jurić Zagorka. Oni su intuitivno nanjušili bogatstvo koje skriva ta narodna folklorna tradicija i ona zaista, kad bi proučili bajke, pjesme, pripovetke, mi bi vidjeli veliki utjecaj bogumilsko, manihejski, dualistički i uvijek treba razdvajati ono čemu se jedan vjernik uči u instituciji i ono što on zaista prakticira doma. Često to budu dva različita svijeta, takozvana narodna vjera ili vjera kod sebe u kući. Ona bazično je dualistička, svi nekako gledaju da božanstvo je dobro, a postoji ta zla snaga koja nas iskušava i čovjek je po prirodi dobar i to vidite i u tim bajkama i pjesmama. A drugi izvor koji je za nas jako zanimljiv i to je možda nazovemo mistična knjižnica u kojoj ne svi mogu čitati, pozvani jesu svi, ali realno čitaju tek pojedinci, neki posvećeni mudraci koji imaju ulaznicu u tu knjižnicu. To je taj božanski logos, neprestana objava, božanstvo ili svemir koji nam stalno govori, koji nam šalje poruke i daje nam znanja. I naš bogumilski djed Ivan Bogumil na svu sreću ima takvu ulaznicu i već je izrealizirao tu nebesku objavu u obliku 150 velikih svezaka njegovih teksta. To je bogatstvo ogromno. Zanimljivo je što kada je riječ o recimo ovoj misiji, ona se zove Akaša, onda u suvremeno vrijeme fizičari koji se bave tako informacijskom prirodom svemira su uveli zapravo pojam in-formacija, znači svemir koji se temelji ne na energiji, ne na tvari, nego na informaciji, odnosno to bi opet bio drugi naziv za neku mističnu knjižnicu. To je ono znanje što je postojalo, postoje i hoće postojati. Ta mistična knjižnica, ona u sebi sadrži sve planove, sve civilizacije koje tek će doći na zemlju. To sve se zna u toj knjižnici. Ona je po svojoj naravi, ako je po naravi izvan prostora vremenska, onda znači da nema više slijeda vremenskog. Spominja se stalno to zlo. Pa dobro, utisnulo se na zemlji. Da, to je... Je to jedno pitanje u kojem su se tisuće stranica kroz povijest napisale o podrijetlu zla. Kakva je bogumilska perspektiva? Prema nama to je jedna vrlo opasna tema u koju se treba dozirano ulaziti, jer, znate, postoji ona s kim si takav si i fokusom na samu zlo kao supstancu,
a to danas mnogi nekontrolirano ulaze u to, proučavajući urote, razne utjecaj crnih elita na mijenjanje paradigme u svijetu, zaražavaš se jednostavno na neki način. Tajanstveno i polako. Kao kad, recimo, stavite u, ne znam, akvarij bistre izvorske vode kap tinte, šta će se dogoditi. Tako se događa i sa previše udubljavanja. Koje je onda podrijetlo zla? A postoji jedan mit o samom počecima zla od prapočetaka. Međutim, on sad nije toliko zanimljiv. Nas više zanima kako je to zlo došlo kao supstanca na zemlju. Prema bogumilskoj predaji prije 7.500 godina, u doba tadašnje atlantitske visoko razvijene i visoko duhovne civilizacije, došli su došljaci iz nekakvih tamnih sazvježđa, bogumili su ih zvali crni rakovi, oni su naravno imali agendu, ušli su ilegalno i predstavljajući se kao nekakvim anđelima, oni su uspjeli zavesti tadašnje Atlantiđane. Ponudili su im onu slatku trstiku kao spoznaju nove vrste ljubavi. Kroz požudu, naravno. Atlantiđani su, veći dio njih je pristao tada, a to je podrazumijevalo i genetske promjene na tadašnjem čovjeku i na promjene u samim suptilnim tijelima. I od genetskih nekakvih promjena čovjeku je usađen taj reptilski mozak koji u sebi sadrži sve aspekte predatorstva. Zatim u suptilna tijela je usađen izvor kundalinija ili na istoku zovu još muladara čakra koju prikazuju kao korijen zmije koja se kreće po kralježnici. I kroz seksualne inicijacije, ali i nekakve istočne prakse, ta zmija se sublimira i podiže u više centre. I sve to na neki način zatvara onu božansku prirodu. Kao da se stavlja nekakav flaster, neka mrena na duhovno srce. Firewall. Točno, firewall. I to se jednostavno, taj pad se dogodio tada i mi, može se reći, ili potomci tadašnjih Atlantiđana ili neki od nas i po ko zna koji put utjelovljeni Atlantiđani, živimo posljedice tog pada. Kao nismo čitali ona sitna slova na ugovoru. Drugim riječima, to je jedna priča koja se prenosi od samih početaka bogumilstva. Geneza zla je pitanje koje će uvijek mučiti čovječanstvo, možda sve dok se ne ostvari nekakva božanska civilizacija i nije sad stvar metafora i terminologije. Svaka zajednica, ona ima svoj jezik i objašnjava na svoj način. Poentirano bogumili tvrde da zlo je povezano sa požudom, pohotom, pohlepom, što čovjek je primio u sebe i to se razvija u mnoštvo oblika. I pobjedom požude u sebi, ugašavanjem tog žarišta, hoću, trebam, želim, čovjek se oslobađa od zla. Glavna poruka bogumila da zlo nije fatalno. Kada već pričamo prije smo spominjali ustrojstvo, malo način organizacije života. Postoji li nešto što bi se moglo nazvati bogumilskom praksom? To je velika i bogata škola. Naravno, nemamo dovoljno vremena za to. No, lako zapamtiti 4 K. Katarza, kupanje, klanjanje, kolo. Bogumilska praksa ima 2 aspekta, negativni i pozitivni. Negativni, to je oslobađanje od svoje nekakve nesavršene prirode, a pozitivni akumuliranje božanskih vrijednosti. I u tome pomaže tih 4 K. Katarza pomaže nam uvidjeti na svoje greške i otresti onu prašinu. Uz pomoć, naravno, duhovnog vođe, duhovnog djeda. Drugo, kupanje. Drevna bogumilska tradicija, naći sveti izvor sa što hladnijom vodom, doći, pomoliti i lijepo se okupati sa hladnom vodom. Bogumili to prakticiraju cijelu godinu. Ako živite na moru, prakticirajte zimsko kupanje u moru. Druga 2 K. Klanjanje. Klanjanje bogumili koristi kao polet. Čovjek koji je izgubio
anđelska krila, može poletiti uz pomoć klanjanja. Klanjanje vatreno, klanjanje ozareno. I četvrto, to je baš pravo bogumilsko kolo. Nije uz rakiju i uz gusle, nego uz vatru duha, uz bratski spoj, kao vatreni vihor, bogumilska zajednica uznosi se na visoka nebesa, istovremeno privlači na zemlju tu energiju svjetlosti, energiju dobrote. Ovo je bilo doista sažeto i ovako moderno, 4K. Tako se danas rade stvari. Pa evo, za kraj ove priče o bogumilima, što bi bilo vaše gledište koje bi bile te stvari koje su se tu sačuvale, koje bi možda današnjim generacijama bile iz nekog razloga privlačne, aktuelne, korisne, zdrave? Što bi tu bilo za onog ko možda nije voljan sad se jako posvetiti, ali da ipak neko znanje koje u praksi može imati bilo kakav naziv, koje bi bilo recimo prikladno za današnji svijet i današnje ljude, današnje generacije? Mi danas živimo na zalasku tako jedne epohe koju na istoku zovu Kali Juga. U staroslavenskoj kulturi su to nazivali noć svaroga, odnosno kad Boga nema na zemlji. I koliko će ta agonija još ove civilizacije trajati, nama nije otvoreno, no ona je pri kraju. I bogumili nakon 700 godina života u katakombnim uvjetima, o čemu smo ranije rekli, sada se ponovo otvaraju svijetu. Ona riznica njihovog znanja, svi oni ključevi koji pomažu da se raskrili božanski potencijal, da se čovjek očisti. Da, on je pao, ali taj pad nije fatalan i potrebno je očišćenje. Postoje ključevi, bogumili imaju te ključeve. Nisi kriv za grijeh i tako nešto? Apsolutno da nisi kriv, ne. Potrebno je očistiti se od toga. Jednostavno vratiti onom ko ti je ubacio tu supstancu. I kako bi to, recimo, moglo biti primjenjivo na svakodnevni život suvremenog čovjeka? To u ovom trenutku po nama nije za sve ljude prihvatljivo, apsolutno. No, postoje pojedinci u ovoj fazi zalaska ove civilizacije. Postoje pojedinci čije srce će se odazvati na tu riječ, koji će prepoznati to kod sebe. I oni će biti kao ledolomci, oni će učestvovati u toj civilizacijskoj promjeni. Znači li to da će se ljudi promijeniti u dvije vrste, dvije struje? Da. S obzirom da iz ovoga to slijedi, s obzirom da... I mi ćemo vidjeti da taj rascijep povećava se svakom godinom i to se može vidjeti. Jedni će krenuti prema tehnokratizaciji, dehumanizaciji i će to rado prihvatiti kao omamljeno nešto i dugo iščekivano. Dok pojavit će se struja i ona polako, kao onaj mlazić, potočić, na početku slabi, ali sve veći i veći i veći, da pretvori se u bujicu, to će biti oni koji tragaju za pravednošću, za dobrotom, za zajedništvom i suživotom po nekakvim univerzalnim vrijednostima. Borislave i Richarde, hvala vam puno. Hvala vam, na inspirativnom razgovoru i do neke sljedeće prilike. Doviđenja. Ako dobri Bog da. Kako drugačije. Hvala i vama na pažnji. Eto, bogumile se može promatrati kao povijesnu društvenu pojavu, također i kao religioznost što podrazumijeva usmjerenost ka duhu i nematerijalnim izvorima postojanja. No, pitanje je uopće mogu li se ta područja na pravi način odvajati. U bogumilstvu živi koncept religioznosti u kojem čovjek stapa čitavog sebe, humanizam, etiku, život, religioznost. Ako je po svojoj najdobljoj biti, kako je to rečeno u jednoj knjizi, religioznost, raspoloživost srca i duše i zauzimanje osobnog stava, ona će postati autentičnom ako se tako i živi stvorenim tradicijom, običajima ili navikama. Iz svijeta duha želimo vam laku noć.